bila ovdje. Jesu li trebali biti i drugi svinjogojci koji predstavljaju proizvođače svo ovo vrijeme i ti isti su tražili vašu ostavku? Je li se o tome pričalo na sastanku? Na sastanku se nije pričalo o ostavci. Svaki zahtjev je i svaki zahtjev iznesen u javnosti je legitiman, svatko ima pravo na njega. Struka nije pronašla neke greške u postupanju Ministarstva poljoprivrede. Što se tiče predstavnika poljoprivrednika, mi smo ovdje danas imali predsjednika Hrvatske poljoprivredne komore koja zastupa velik dio poljoprivrednika uzgajivača po broju, te potpredsjednika nadležnog za poljoprivredu iz Hrvatske gospodarske komore koji zastupa velike uzgajivače, velike proizvođače u sektoru svinjogojstva. Evo ne znam koji je nedostajao. I još danas imamo dodatan sastanak sa cijelim sektorom.